daleko čuje. Likovne umjetnike iz Bosne i Hercegovine i regije okupljene na Međunarodnoj likovnoj koloniji Breške 2018 posjetio je naš Dino Durmić. Međunarodna likovna kolonija Breške uspješna je umjetnička priča iz Tuzlanskog kraja, priča sa tradicijom koja se proširila na zemlje iz regiona. Specifičnost kolonije u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak je tradicija, duga skoro dva desetljeća. 15 umjetnika iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije, Hrvatske, Češke, Slovenije, Poljske, Mađarske i Crne Gore okupilo se u Tuzli. Mislim da ovakve manifestacije itekako znače za naš kraj, za kanton i za šire, jer svjedoci smo evo u današnjem vremenu da se institucije gase, da se naravno do kulture baš i ne drži koliko bi trebalo i ovako nešto, ipak ovakav jedan biser u Tuzlanskom kantonu itekako je jako bitan. Jedan od učesnika je i Hrvoje Marko Peruzović, akademski slikar iz Zagreba. Zanimljivi su motivi na njegovim umjetničkim djelima. Odabrao sam dva motiva. Jedan motiv je stablo života. To je nekakav moj, pa mogao bih reći, zaštitni znak. I ovdje imam drugu varijantu, to je jedan nadrealni motiv jedne žene koje na glavi raste šuma, kao jedan neobični spoj zapravo ljudskog i biljnog svijeta. Međunarodna likovna kolonija Breške prerasla je u događaj koji je dio kulturnog i umjetničkog života, ne samo Tuzle i naše zemlje, nego i šire. Iz godine u godinu to je prepoznatljiva umjetnička priča u Bosni i Hercegovini i zemljama regije koja ne poznaje nikakve granice. Mi smo neki, da kažemo, zatekli onaj raspad Jugoslavije ovim prostorima, tako da bitno je što i dalje se mi družimo, kontaktujemo, umjetnost, to smo mi povezani, razmenujemo naši kontakti, naše iskustvo. To je najveći, najljepši vid povezivanja ljudi, saradnje, zajedničkih znači izložbi, bit će i kolektivna izložba. Znači, ovo je mnogo bitno jer mi u naše sredine ćemo naša iskustva prenijeti, naravno pozitivna iskustva. Većina umjetničkih dijela nastalih u Breškama ostaje u fundusu organizatora, gdje ih je već nekoliko stotina. Od prodaje umjetničkih slika Hrvatsko kulturno društvo Napredak stipendira talentovane učenike i studente iz Bosne i Hercegovine.